Ok. Dakle, tema ovog videa je struktura farskog koloturnika sa samo jednom užnicom. Dakle, kako on izgleda? Dakle, imamo jednu užnicu na osi ovjesimo teret. Dakle, neki teret Q. Oko užnice ide uže. Jedan kraj tog užeta ćemo fiksirati na neku čvrstu točku. A drugi kraj tog užeta ćemo prevući preko takozvane skretne užnice i povući negdje sa strane. Primjećujemo da nam teret, dakle, visi na dva užeta, 1, 2. Ovo uže, dakle ovaj krak užeta, samo prelazi preko skretne užnice i shodno tome ne sudjeluje u podizanju tereta. Jedino što nam ova užnica radi, to je da nam skreće tok užeta. U protivnom bismo morali stajati tu negdje gore za povlačenje, ovako možemo stajati negdje sa strane. I sada naš teret želimo podizati nekom brzinom V. Naši krajevi užeta će imati neke opće brzine V1 i V2. I prelaskom preko skretne užnice, koja dakle ima samo rotaciju u ovom smjeru, taj V2 će onda biti naravno i na izlazu kao V2. Pitanje je koje su ove dvije brzine. Naša užnica, dakle naš pomični blok, dakle ovo je pomični blok, ovo sve je nepomični blok. Pomično, nepomično. Dakle, naša užnica ima dvije komponente, odnosno giba se na dva načina. Kao prvo, giba se translacijski, brzinom V, dakle ona brzina koja se giba teret, tom brzinom se prema gore, dakle u istom smjeru, giba i os užnice. Istovremeno, naša užnica, dakle kako se uže provlači preko nje, ima i neku svoju rotaciju, dakle ima složeno gibanje. Ovo je ekvivalent gibanju kotača na ravnoj podlozi. Dakle, ako zarotiramo ovako, ako je ovo ravna podloga, onda naš kotač se kotrlja po toj podlozi, ovo je u ovom slučaju lijevo. I, kao što znamo, dakle, na podlozi točka kontakta ima brzinu 0, a onda svaka sljedeća točka ima neku komponentu brzine V. Jel' tako? Vratimo se nazad u naš koordinatni sustav. I dakle, kao što smo rekli, ovdje je V1 je jednako 0. Na svakoj ovoj točci postoji linearno gibanje prema gore. Ovdje imamo radijus R. Ovdje imamo još jedan radijus R. Obzirom da je linearno povećanje, ako je na radijusu R gibanje brzinom V, onda je na radijusu 2R gibanje brzinom 2V. I sad ako napišemo prenosni omjer koloturnika onako kako je on definiran za naš slučaj, dakle općenito to je brzina na ulazu u sustav kroz brzina na izlazu. Brzina na ulazu je V2, brzina na izlazu je dizanje tereta brzinom V, i uvrštavanjem 2V kroz V dobivamo ukupno 2. Primjećujemo da je broj užadi u sustavu također jednak 2. Vidjet ćemo da to ima nekakve veze, odnosno vidjet ćemo da će kod faktorskih koloturnika, kako budemo povećavali, odnosno posloživali njihovu strukturu,
da će uvijek prenosni omjer ići sa brojem užadi, linearno, odnosno faktorski, pa se zbog toga ovakva struktura naziva faktorskim kolotornikom. Ovdje ćemo napraviti stop. U sljedećem video materijalu ćemo pokazati kako se formira faktorski kolotornik sa prenosnim omjerom 3.